Poštovani slušatelji Hrvatskog narodnog radija, vrlo nam je velika čast ugostiti današnjeg poštovanog gosta. To je naš cijenjeni gospodin Antun Babić, koji nam evo ponovno dolazi u Australiju. Gospodine Babić, dobro nam došli i evo srdačno vas dočekujemo u studiju Hrvatskog narodnog radija. Dobro vas našao i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam imao priliku doći u ovaj vaš prekrasan studio. Jako sam ugodno iznenađen što sam ovdje našao i posebno sam zadovoljan što u ovome što vi radite vidim veliki potencijal za budućnost u povezivanju hrvatske dijaspore, ne samo ovdje u Australiji, nego i diljem svijeta sa našom lijepom domovinom Hrvatskom. Hvala vam lijepo. Gospodine Babić, evo prvo moje pitanje zasigurno odnosi se na razlog vašeg posjeta Australiji. Razlog je prvenstveno privatne naravi. Ja sam, kao što je mnogim slušateljima poznato, od 69. do 90. živio u Australiji. 90. sam otišao u domovinu. Prije 5 godina sam se vratio u Melbourne kao generalni konzul. Kao uvjet da bi mogao biti generalni konzul, morao sam se odreći australskog državljanstva i to mi je naravno bila teška odluka, ali sam rekao, ako je i to još jedan dokaz potvrđivanja moje ljubavi i mojeg domoljublja prema Hrvatskoj, uz uvjet da mogu tražiti povrat državljanstva, ja sam se onda odlučio to i učiniti. I sad radim na tome da dobijem natrag i stalni boravak i australsko državljanstvo za 3 ili 4 godine, ako me dragi Bog poživi, a ujedno s time da bi dobio jedan dio australske mirovine, jer na koji imam pravo, jer u Hrvatskoj sam nakon 22 godina služenja Hrvatskoj državi na visokim razinama dobio otprilike 500 australskih dolara mjesečno mirovine, što je vrlo, vrlo skromna mirovina za život u Zagrebu. Evo, to je primarni razlog, a drugi razlog, želio sam iskoristiti ovu posjetu u Australiji da bih se sastao sa što više prijatelja, starih prijatelja i znanaca, ali isto tako da bi Hrvatsku zajednicu Australije, tamo gdje je moguće, informirao o najnovijim političkim događanjima i situaciji u Hrvatskoj. Evo, hvala vam lijepo. Kada smo već se dotaknuli ovog pitanja političke situacije u Hrvatskoj, pa evo, gospodine Babić, bilo bi dobro da iz prve ruke od vas kao dobrog poznavatelja situacije, kakva je politička situacija u Hrvatskoj? To je vrlo složeno pitanje s jedne strane, ali isto tako i vrlo jednostavno pitanje. Jednostavno je iz tog razloga što danas u Hrvatskoj imamo jako, jako veliku političku krizu. Imamo predsjednika države i vladu koji su Hrvatsku doveli praktično na rub prosjačkog štapa, a moj dojam je da je do toga došlo isključivo što nova vlada Zorana Milanovića, SDP-a i koalicije HNS-a na čelu sa ministricom vanjskih poslova Vesnom Pusić su daleko više bili zainteresirani da Hrvatsku promijene ideološki, a ne da rade prvo na pomirenju među nama Hrvatima, i drugo, što je daleko važnije,
da rade na izgradnji Hrvatske u prosperitetnu državu, da rade na rješavanju svih onih problema koji su opterećivali hrvatsko društvo, korupcija, nepotizam. Nepotizam znači da oni koji su na vlasti koriste tu priliku da kad su došli na vlast zapošljavaju svoju djecu, svoje prijatelje, svoje rođake na nepostojeća radna mjesta i na taj način naravno opterećuju hrvatski proračun i smanjuju mogućnost ulaganja u poduzetništvo. Dakle, oni su krenuli vrlo oštro protiv svih hrvatskih tradicija. Od osnivanja Hrvatske države na temelju Domovinskog rata do vraćanja nekakvih sentimenata i osjećaja prema regiji, povezivanje ponovno sa Srbijom. Zatim su krenuli vrlo, vrlo oštrom kritikom prema Hrvatskoj crkvi, katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Odlučili su se mijenjati školske programe koji su imali za cilj i dalje imaju za cilj da našu djecu odgajaju opet u nekom polukomunističkom i polujugoslavenskom duhu, da ponovno Tito i partizani budu glavni fokus novije hrvatske povijesti, a ne Domovinski rat, a ne hrvatski branitelji, a ne predsjednik, prvi predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman. Da vam ne govorim o pitanju ćirilice u Vukovaru. Mi smo praktično jedina država u svijetu koja je kratko vrijeme nakon rata odlučila uvesti dvojezičnost u gradu koji je najviše stradao u tom agresorskom ratu na našu domovinu Hrvatsku, dakle gradu Vukovaru. Za to nije bilo potrebe. To nisu tražili niti građani Vukovara koji su pravoslavci srpske narodnosti, nego to je bio isključivo politički potez ove sadašnje vlade. Biskup Košić je nedavno proglasio tu vladu nehrvatskom vladom, protuhrvatskom vladom. Dakle, politički potez slanja signala Beogradu i Europi da je ova vlada spremna služiti međunarodnim interesima, da na tom području se ponovno stvaraju nekakvi savezi. I najveći problem nezadovoljstva hrvatskog naroda u Hrvatskoj je da 90% mladi kad završe fakultet žele otići iz Hrvatske. I roditelji su silno zabrinuti, zapravo već su postali očajni da će im djeca otići. I kao što smo mi otišli u svijet, prekinuti kontakt sa Hrvatskom, ali za Hrvatsku najtragičnije da ćemo izgubiti mlade i školovane ljude i ko će sutra Hrvatsku voditi. Dakle, sve je to stvorilo jednu strašnu klimu i u okviru te klime događaju se sada velike promjene, ali o tome kasnije. Glede dakle, odnosa između Hrvatske i hrvatskog iseljeništva, ja vjerujem da ćete se složiti sa mnom da su ti odnosi na dosta klimavim nogama, da su dosta zategnuti, pa na kraju krajeva tome i svjedoči i evo, dakle, posjet predsjednika vlade gospodina Milanovića Australiji. Nakon toliko godina posjeta nekoga iz hrvatske vlade, a posljednji posjet je bio posjet doktora Tuđmana, bilo je to 95. godine, ništa se nije događalo i odjedan puta nam dolazi tako veliki čovjek iz hrvatske vlade. To je trebao zapravo biti jedan povijesni događaj, nešto što bi hrvatska zajednica trebala sa oduševljenjem dočekati. No, međutim, nije tome tako. Kakva su vaša razmišljanja?
Pa krenimo od početka. Moje čvrsto stajalište, uvjerenje, ali i osobno iskustvo da usprkos želji i volji predsjednika Tuđmana da se iz dijaspore vrati što više Hrvata u domovinu Hrvatsku, da sudjeluju u razvoju Hrvatske, u demografskoj obnovi, u političkoj obnovi. U Hrvatskoj su na djelu bili ljudi, kako oni koji su imali ekonomsku moć, a jednako tako oni koji su imali obavještajnu i političku moć, a to su bivša UDBA, bivši UDBAši, su se odlučili na jednu zavjeru, na jednu odluku s kojom su željeli što je više moguće spriječiti povratak Hrvata iz iseljeništva iz dva razloga. Jedan je hrvatski poduzetnici, bivši komunisti, direktori bivši jugoslavenskih komunističkih poduzeća nisu željeli imati konkurenciju kad se stvarala pretvorba i privatizacija iz iseljeništva. Oni su htjeli sve prigrabiti za sebe, a pokazalo se da nisu bili sposobni ta poduzeća preobraziti, nego su i unaprijediti, nego su ih uništili. Dakle, zavjera protiv povratka poduzetnika iz dijaspore, iz tog razloga. A drugi razlog, UDBAši koji su nastavili djelovati i u svim strankama i svim državnim institucijama, stalno su živjeli u strahu da se iz dijaspore ne vrati veliki, veliki broj ljudi koji se ne bi bojali, koji ne bi imali straha i koji bi tražili lustraciju i tražili da se UDBAše makne iz državnih institucija i drugih institucija. Dakle, ta zavjera je razlog da od praktično 90. do danas nije postojao pravi pozitivan odnos Republike Hrvatske, njezinih vlasti, a posebno medija prema hrvatskom iseljeništvu. Bilo je dosta ljudi koji su znali i bili uvjereni da hrvatsko iseljeništvo ima ogroman potencijal, da se mnogi ljudi žele vratiti, da mnogi ljudi žele razvijati dobre odnose sa svojom domovinom, pa makar se i ne vratili, da mnogi ljudi imaju mogućnost da budu ambasadori Hrvatske u svojim sredinama u Australiji, Kanadi, Americi. Međutim, hrvatska vlada to nije željela. I daću vam samo jedan, zašto sve to govorim, daću vam jedan konkretan primjer. Ja sam 95. godine se našao na ulici u Hrvatskoj. Nakon što sam bio prvi glasnogovornik Ministarstva vanjskih poslova, savjetnik predsjednika Tuđmana, pokušao sam kroz Hrvatsku, otišao sam iz ministarstva, zapravo bilo je zavjera i tamo da se mene izgura iz tog ministarstva, jer sam ja tražio promjene u Hrvatskoj. I onda sam otišao natrag u Hrvatsku seljačku stranku, čiji sam član bio cijelo vrijeme u iseljeništvu, da tu stranku reorganiziram i da od nje napravim jednu novu domoljubnu sposobnu stranku. No opet su se udružili i komunisti i UDBAši i u HDZ-u i u HSS-u i svim drugim i SDP-u da zaustave tu inicijativu. Nitko iz dijaspore nije smio uspjeti u Hrvatskoj i dobiti jedan dio vlasti ili mogućnosti da utječe na razvoj situacije u Hrvatskoj. I ja sam se nakon tog pokušaja potrošio sam na što sam našao u ulici, bez posla, bez ičega. Otišao sam tada kod ministra Petrovića, koji je dobio mogućnost da bude ministar, ali nije imao ministarstvo, ništa nije mogao raditi. I rekao sam mu, Marijane, jer smo bili na ti, Marijane, evo, na ulici sam, daj mi posao da mogu preživjeti, ja ti mogu pomoći kasnije u stvaranju ministarstva. I on je rekao, Ante, dobro, dođi. I ja sam počeo raditi u tom ministarstvu i uzeo još jednog čovjeka iz Amerike. Odnosno u njegovom kabinetu nije bilo ministarstvo. Nakon tjedan dana
ja sam radio redovno, svaki dan u uredu, došao je kod mene i rekao je: Ante, oprosti, ali predsjednik vlade Valentić je rekao da nema novih zapošljavanja. A ja sam sa predsjednikom Valentićem 1991. sjedio na sjednici Vijeća obrane i nacionalne sigurnosti Hrvatske na najvišoj razini i znao je ko sam ja i što sam ja, i donio je takvu odluku. Onda sam ja rekao Marijanu Petroviću, ministru: Marijane, slušaj, ja znam zašto oni ne žele mene i ovog čovjeka iz Amerike koji se vratio pomoć Hrvatskoj zaposliti. Samo ima jedan razlog. Oni ne žele da se ponovno osnuje Ministarstvo povratka i useljeništva. Ministarstvo je osnovano 90. a već i 92. je bilo ukinuto, što je bilo potpuno nenormalno. Kad je došao Hrvoje Šarenić za predsjednika vlade, on je odmah ukinio to ministarstvo. Umjesto da ono se gradi, da bude jače, da bude snažnije, da bude utjecajnije, da donosi bolje rezultate, oni su ga ukinuli. I mi koji smo bili povratnici, stalno smo tražili da se ministarstvo vrati. No, Valentić je poslao poruku: nema zapošljavanja. Ja sam Petrović rekao: dobro, znamo čemu se radi, ja mogu još 5 mjeseci posuđivati novac od prijatelja iz Australije, 5 mjeseci ću raditi kod tebe za badave, ali neću odustat. Ja želim da mi uspijemo u stvaranju Ministarstva povratka i useljeništva. I Valentić je 3 mjeseca kasnije otišao sa mjesta predsjednika vlade, došao je Zlatko Mateša i Mateša nije mogao se oduprijeti predsjedniku Tuđmanu kao što je to radio Valentić. I mi smo na kraju dobili to ministarstvo, ali u međuvremenu Borislav Škegro, koji je bio potpredsjednik vlade, je poslao svog savjetnika za gospodarstvo kod mene, Milana Radoša, koji mi je rekao: slušaj Ante, zašto se ti toliko trudiš? Radiš za badave. Pa dok je ova vlada, vi nikada nećete imati ministarstvo povratka i useljeništva. Nikada. Evo, ovo su riječi, se ispovjedam dragom Bogu. Međutim, mi smo uspjeli stvoriti to ministarstvo 96. godine, ali opet je nastala sabotaža. Ministru Petroviću nisu jednostavno dozvolili da mi razvijamo programe. Ja sam postao pomoćnik ministra i kad sam vidio da to ne ide, onda sam tražio od predsjednika Tuđmana da se stavi na to čelo ministarstva novi čovjek, čovjek koji ima političku moć, i predsjednik je bio odlučio da se to napravi, no nažalost na kraju se stvar promijenila i Zlatko Mateša i njegova vlada je odlučila da ja moram otići iz ministarstva, a ne ministar koji ništa nije radio, i da bi kasnije 2 godine ponovno ukinuli to ministarstvo i nakon toga mi u Hrvatskoj nismo imali ministarstvo. Dakle, to je geneza ili background informacija što se tiče te zavjere. Vjerujem, duboko sam uvjeren da sada dolazi novo vrijeme, da u Hrvatskoj ima sve više ljudi od predsjednika Hrvatske Zore Kujundžića do ljudi u Hrvatskom savezu, među kojima ima i generala i branitelja i profesora raznih i poduzetnika, koji su svjesni da bez hrvatske dijaspore, bez partnerstva između Hrvatske i hrvatskog iseljeništva neće biti moguće niti obnoviti Hrvatsku, promijeniti stanje. I stvarno vidim jednu lijepu novu suradnju i budućnost u razvoju i odnosima između Hrvatske i hrvatskog iseljeništva. Sigurno, to nema nikakve dileme, kad dođemo na vlast osnovat ćemo Ministarstvo povratka i iseljeništva. Čak razgovaramo da na čelu tog ministarstva mora biti potpredsjednik vlade, da to ministarstvo mora biti jednako važno kao Ministarstvo vanjskih poslova i Ministarstvo unutarnjih poslova, da kad ministar za povratak i useljeništvo kaže ja želim da se provede to i to, da se onda to provede.
Već imamo program za ukidanje poreza na mirovine, već imamo program da niti jedan zahtjev za državljanstvo koji ljudi podnesu u iseljeništvu ne smije trajati duže od 3 mjeseca. 3 mjeseca sve mora biti riješeno. Za razliku od danas kad se čeka i do 2 godine, neko i 2,5 godine. Na taj način ćemo potaknuti mlade ljude da uzimaju hrvatsko državljanstvo. Dakle, mijenja se klima, vjerujemo u mogućnost suradnje na svim područjima, vjerujemo u mogućnost velike suradnje između vašeg ovdje već vrlo, vrlo snažnog medija i televizijskog i radijskog sa hrvatskim medijima, što će otvoriti novi prostor, nove vidike, nove spoznaje o mogućnostima u Hrvatskoj, ali i onome što radi hrvatska dijaspora, da ljudi, hrvatski narod, da dobije konačno pravu sliku o hrvatskom iseljeništvu, a ne sliku cenzuriranu koju danas predstavljaju režimski mediji po nalogu premijera Zorana Milanovića i ostalih tamo polujugoslavena i tako dalje. Što se tiče dolaska, o tome ćemo malo možda još kasnije, ali ja vjerujem premijer Milanović bi najrađe volio da je došao u Australiju u kojoj nema niti jednog hrvatskog iseljenika. Onda bi se on osjećao daleko, daleko ugodnije, jer on se sa iseljenicima kad dođu u Hrvatsko susretne možda jedanput u godinu dana i to na svoj arogantan način. Dakle, on nema nikakvog osjećaja ni potrebe. To praktično odgovara na pitanje što se tiče njegovog odnosa ovdje prema iseljeništvu, ali možemo kasnije više. Da, pa zapravo evo ga, mi još uvijek ne znamo koji je pravi razlog njegovog dolaska na ove prostore, no evo o tome nešto kasnije. Gospodine Babić, nedavno je osnovan Savez za Hrvatsku, pa kakve su mogućnosti da se razvije toliko jako da se eto pruži jedna velika mogućnost i promjene hrvatske vlasti? Ja vrlo rijetko dajem optimističke izjave ako one nisu utemeljene na činjenicama. Ja sam bio 100% siguran već od 85. nadalje da će Hrvatska vrlo brzo postati slobodna i samostalna država i to se moglo vidjeti iz članaka koje sam ja pisao u novinama Hrvatska sloboda, čiji sam bio urednik. Isto tako, 89. godine sam u Hrvatskoj, odnosno 99. godine u Hrvatskoj, govorio HDZ će izgubiti izbore i opozicija će sigurno dobiti i to je tako se nažalost i dogodilo. Sad također vidim apsolutno promjenu klime, promjenu raspoloženja, posebno u zadnjih nekoliko mjeseci. Ljudi su se počeli oslobađati ogromnog straha koji je vladao u Hrvatskoj u zadnje 2 godine. U Hrvatskoj je zavedena jedna prava diktatura, ali na vrlo perfidan način. Dakle, nije policajacka, je ono prije 25 godina došao pa tukao nekoga na ulici ili zatvarao, nego ta diktatura je išla kroz ono što je za ljude u životu najvažnije, a to je gola egzistencija. Kako u Hrvatskoj još uvijek većina ljudi radi u državnim poduzećima i za državu, u javnim institucijama, ministarstvima, poslana je poruka, ako bilo što kritiziraš, bilo da te neko čuje ili javno protiv države, dobiješ otkaz. Ili te smijene sa dužnosti na kojoj se nalaziš i gurnu te tamo u stranu. I nakon godinu dana ljudi su postali nemoćni i zatvorili su se u sebe iz straha.
Tako da je politička situacija, kad sam se ja vratio u Hrvatsku u kolovozu prošle godine, meni izgledala kao da sam se vratio u najgori staljinistički komunistički sustav. Ljudi su okretali glavu jedan od drugog, nisu htjeli jedni s drugima razgovarati na ulici, bojali su se da ih netko ne vidi. E, u tom ozračju sazrijevala je sve više i više ideja da se hrvatski domoljubi moraju organizirati, da se moraju okupiti, da moraju proći načina da stvore zajedništvo kroz koje mogu ostvariti najbolje moguće rezultate na izborima i smijeniti ovu današnju prokomunističku, projugoslavensku, nekim elementima i prosrpsku vladu. I predsjednik Hrvatske Zore, dr. Milan Kujundžić, je počeo razgovore sa nekoliko drugih stranaka koje su također imale sličnu ideju i nakon vrlo kratkog vremena, što pokazuje da je svijest i savjest bila na visokoj razini, da se moraju organizirati, došlo je do stvaranja Saveza za Hrvatsku, 8 stranaka. Jedna od tih stranaka je HDSSB, koja ima 7 članova u parlamentu već u Saboru Hrvatskom. I Savez se predstavio hrvatskoj javnosti u Zagrebu početkom ovoga prošlog mjeseca u veljači. Atmosfera, ozračje kod tog predstavljanja je bilo kao da smo se vratili u Hrvatsku 1990. Tako je bilo ozračje, a ono što je najvažnije za reći je i što pokazuje ozbiljnost tog pokreta, uvažavanje je da je na predstavljanje tog saveza došlo 10 ili 12 predstavnika diplomatskih stranih veleposlanstava u Zagrebu, među kojima je bio predstavnik Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Kine, Francuske, Italije, Kanade, Evropske unije, Poljske, čak i iz veleposlanstva Srbije u Zagrebu, što je bio dobar signal da se pokaže da taj pokret nije ekstremistički, nego da je on vrlo zreo politički i da ima veliki, veliki potencijal. To je iznenadilo sve, apsolutno sve, jer puno manji broj stranih diplomata odaziva se na konferencije godišnje, bilo glavne sada vladajuće stranke SDP-a ili oporbene HDZ-a. I riječ je otišla u javnost, otišla je u narod i Savez iz dana u dan postaje sve bolja i sve veća alternativa, sve veće aktivnosti. Najnovije ankete već pokazuju da Savez na parlamentarnim izborima za parlament Europe, Europski parlament, dobiva 11%, mi mislimo da će za 3 mjeseca to možda biti i 15%, a dugoročno što se tiče izbora za Hrvatski sabor, ja sam duboko uvjeren, bit ću možda malo previše optimističan, ali Savez ima šansu dobiti i 20%, što znači da će odlučivati o stvaranju vlade i promijeniti današnju sliku Hrvatske. Savez će spasiti Hrvatsku. Gospodine Babić, glede Hrvatske Zore, kako se razvija Hrvatska Zora, kakav je odaziv, kako ljudi gledaju na Hrvatsku Zoru, vidjeli oni u njoj jedan veliki spas? Hrvatsku Zoru osnovao je profesor doktor Milan Kujundžić nakon što je vidio da u HDZ-u se ništa ne mijenja, da je na čelo HDZ-a došla osoba koja je postala jedan od najnepopularnijih političara u Hrvatskoj, osoba koja nije iskoristila u veliku
političku i gospodarsku krizu, da od HDZ-a stvori onu staru stranku od početka koja je imala potporu od 40 do 50% hrvatskih glasača. HDZ je i danas ostao na 20%. To apsolutno ne samo nije dovoljno, nego garantira da bi onda SDP i prokomunisti u Hrvatskoj ponovno dobili izbore, a kad bi dobili ponovno izbore, to bi bio praktično kraj ovakve današnje Hrvatske. Oni bi sve iz temelja mijenjali, krenuli bi oštro, još oštrije na Hrvatsku crkvu, koja trenutno je kao i u prošlosti, je glavni oslonac hrvatskom narodu u domovini, da ćemo se oduprijeti ovom naletu prokomunizma. I Hrvatska zora je krenula u 7. mjesecu prošle godine. Trebalo je nekoliko mjeseci da ona postane prepoznatljiva u javnosti. Naravno, državni mediji su pokušali i provodili medijsku blokadu. Što god bi Hrvatska zora napravila, nije se pojavljivalo u glavnim državnim medijima, a što god bi, recimo, nova stranka Nikice Gabrića ili Oraha dali samo jednu izjavu i već su bile stvarane ankete, oni imaju 15% ili što ja znam. Dakle, jedna prevara, jedna laž, jedno zamazivanje očiju narodu, ali predsjednik Hrvatske zore, dr. Kujundžić, je bio uporan, nastavio je putovati po cijeloj Hrvatskoj, podsjećao me na velikog vođu o kome sam puno čitao i bio njegov sljedbenik, Stjepana Radića, Hrvatskog naroda, koji je putovao po cijeloj Hrvatskoj i učio i osvješćivao hrvatski narod. To danas radi profesor Kujundžić. I evo, sa zadovoljstvom vam mogu reći da od stvaranja saveza broj članova Hrvatske zore se naglo povećao, a samo u zadnji dva tjedna osnovano je negdje oko 14 novih ogranaka Hrvatske zore, od Sinja, Knina, Trilja do Đakova, Osijeka, Gline, tako diljem Hrvatske. Dakle, to Hrvatska zora nije regionalna stranka, nego Hrvatskoj zori pristupaju i u njoj vide značajnog čimbenika u Savezu za Hrvatskoj, svi građani Hrvatske, a predsjednika Kujundžića žele svi da dođu u njihovo mjesto, da im se on obrati. To me podsjeća na vremena kad je na čelu HDZ-a bio predsjednik dr. Franjo Tuđman, i mislim da sad više nije moguće zaustaviti ni Hrvatsku zoru, niti Savez za Hrvatsku. Mi ćemo uspjeti i mi ćemo vratiti vjeru, povjerenje i nadu hrvatskom narodu. Svakako, gospodine Babić, to me posebno veseli. Na kraju krajeva, konačno će se i riješiti to pitanje, veliko pitanje ćirilice, pitanje raznih, recimo, imena koje neki gradovi, neke ulice, neka mjesta još uvijek zadržavaju iz onog prošlog sistema. Ja ću vam samo navesti pitanje, recimo, malog gradića blizu mog rodnog Topuskog. Nekada se zvao Vrgin most, onda je ime promijenjeno u Gvozd, da bi sad, kada je došla ova nova vlast na čelo, ponovno vraćeno ime Vrgin most. Evo, pitala sam moju sestru zapravo, ako ja sad pošaljem nekakvu poštu, da li da ja naslovim da je to na adresu Vrgin most ili Gvozd? Kaže ona, pa možeš i jedno i drugo, stići će i ovako i onako. Da, postavili ste jedno vrlo, vrlo dobro i važno pitanje. Idemo najprije reći nešto u svezi sa ćirilicom. Nitko razuman, nitko tko je demokratski osviješćen, nema apsolutno ništa protiv bilo kojeg pisma na svijetu. Apsolutno ništa. Da li je to kinesko pismo, ćirilica, latinica ili bilo što drugo. Međutim, nametanje ćirilice jednom gradu
koji je od ljudi, od naroda koji koristi tu ćirilicu, je jedan čin agresije i na taj grad i na te ljude koji su branili Vukovar, koji su stradali, čiji su braća, sestre, sinovi, očevi, majke poginuli, nastradali samo prije 20 godina. To se ne bi dogodilo nigdje u svijetu, u bilo kojoj državi. Nakon Drugog svjetskog rata Francuzima i Englezima i Njemcima, naravno, trebalo je 50 godina da uspostave kako tako bliskije odnose između Njemačke i Francuske, između Njemačke i Engleske. Dan danas u Engleskoj imate bezbroj emisija u kojima se još uvijek podsjeća na Hitlera, na Njemačku, što su oni učinili Engleskoj. A netko pod navodnicima mudar u Zagrebu, uz eventualno potporu ili nagovor iz međunarodne zajednice, ali ni to ne stoji, jer su i ovi iz međunarodne zajednice rekli da je to stvar Hrvatske i hrvatske vlade. Dakle, ona odlučuje će biti ćirilica ili neće. Netko je odlučio nametnuti tim ljudima ćirilicu. I to je bio čin provokacije, čin poniženja i korak koji je imao za cilj dotući moral građanima, stanovnicima, Hrvatima u Vukovaru i pokoriti ih. Reći to što ste se vi borili u Domovinskom ratu, da budete slobodni, da budete ravnopravni, to vam ništa ne vrijedi. Mi smo praktično, govorimo o vladi, da se izrazim vrlo grubo, pljunili na sve to. I bit će onako kako mi kažemo. Na sreću i ovom prigodom hrvatski narod u domovini, predvođen braniteljima, je poslao vrlo jasnu sliku vladi Republike Hrvatske i predsjedniku Josipoviću. Što narod misli, a ne što vlada misli, što narod misli. I imamo sreću, makar bi ponekad volio da nije tako, što imamo strpljiv narod, što imamo ljude koji ne žele da se proliva hrvatska krv među nama, da imamo građanski rat, i što su tolerantni, ali pokazali su odlučnost političkim putem, prosvjedima, poslali pravu poruku. Kad Savez za Hrvatsku i Hrvatska zora dođu na vlast u Hrvatskoj, sigurno je da će se sve te odluke promijeniti. Mi ćemo raditi na tome da se za 10, 15, 20 godina stvori klima u Hrvatskoj kroz medije i na svaki drugi način, da ljudi srpskog podrijetla, dakle pravoslavci, hrvatski pravoslavci, da konačno počnu prihvatiti Hrvatsku kao njihovu domovinu. Niko nema ništa protiv toga što su oni pravoslavne vjere, kao što nitko nema protiv toga ovdje u Australiji što je neko ove ili one vjere, ali svi u Australiji su lojalni Australiji. Tako mora doći i do tog procesa u Hrvatskoj, da građani srpskog podrijetla, pravoslavci, konačno se počnu nazivati Hrvatima pravoslavne vjere i onda mogu imati i ćirilicu i što god hoće,
svi problemi će otići. Kad oni budu vjerni Hrvatskoj, a ne kad još uvijek razmišljaju da će možda Beograd jednog dana biti njihov glavni grad, a ne Zagreb. Da, upravo. Evo, ja vam čestitam na tome, kako ste rekli, već je dosta bilo toga kada čujemo, recimo i u samim vijestima Hrvatskog radija iz Zagreba, kaže Srbi iz područja, ne znam, Benkovca ili Gline. Pa koji Srbi iz tog područja? Valjda smo to jedan puta i zauvijek riješili. I moram reći da Glina, nedavno je tamo osnovan ogranak Hrvatske zore i da Hrvatska zora ne samo da je svanula u Glini, nego cvjeta. Dan je vrlo sunčan i na tom području vjerujem kad pobjedimo da se nikad neće više vratiti stanje kako je bilo u vrijeme Jugoslavije, ali i pod vlašću SDP-a. Evo, hvala vam lijepo gospodin Babić. Mi ćemo se sad malo kratko odmoriti uz ovu lijepu domoljubnu pjesmu, a onda nastavljamo sa ostalim temama. Domovino, evo uvijek zrije. Duša moja, jasne zvijezde dvije. Jedna tvoja, druga draga tvoje. Evo, poštovani slušatelji, nakon ove lijepe domoljubne pjesme, vraćamo se razgovoru sa gospodinom Antunom Babićem. Gospodine Babić, evo, svakako ne možemo a ne dotaknuti se i posjeta gospodina Milanovića Australiji. Pa evo, što vi mislite o tom posjetu i o reakciji hrvatske zajednice? Najprije želim reći da sam ja danas u Hrvatskoj oporbeni političar. Prema tome, u svakom slučaju, ja sam politički protivnik sadašnje vlade, a u tom kontekstu i politički protivnik premijera Milanovića, što je apsolutno normalno i prihvatljivo u demokraciji. U demokraciji imate vlast, imate oporbu. Ja sam trenutno, naravno, u oporbi i nadam se da će Savez za Hrvatsku i Hrvatska zora u doglednoj budućnosti biti vlast.
Što se tiče posjeta premijera Milanovića, reći ću sljedeće. Ponovit ću ono što sam malo prije rekao. On bi bio najsretniji da u Australiji nije bilo više niti jednog Hrvata. On bi bio najsretniji da je jugoslavenska vlada 1972. godine uspjela provesti do kraja njezinu namjeru kad je zatražila izručenje iz Australije od Australije 2000 članova hrvatske zajednice. 2000 su bili na popisu. I on bi bio najsretniji da je na taj način ovdje u ovoj demokraciji, u slobodnoj državi, Hrvatima bilo zabranjeno se izjašnjavati Hrvatima, da su ostali Jugoslaveni, i onda bi oni njega dočekali raširenih ruku. Ali na našu radost, a na njegovu nesreću, Hrvati u ovoj zemlji nisu nestali, Hrvati u ovoj zemlji su dali veliki, veliki doprinos u stvaranju, obrani i međunarodnom priznanju Republike Hrvatske i imaju apsolutno svako pravo reagirati na ono što se u Hrvatskoj događa. Jer su oni i sebe uložili i svoja sredstva, a mnogi su i branili osobno Hrvatsku. Ja zapravo ne znam koji je pravi razlog dolaska premijera Milanovića, jer prije nekoliko dana, pred njegov odlazak iz Hrvatske, na web stranici Vlade Republike Hrvatske izdano je službeno priopćenje u kojem se govori da on ide u Novi Zeland na poziv premijera vlade i predsjednika vlade Novog Zelanda, a da u Australiju ide primarno da bi se susreo sa hrvatskim iseljeništvom. Nije bilo niti riječi o sastanku sa premijerom vlade Australije i predsjednikom vlade gospodinom Tony Abbottom ili nekim drugim susretima. Tako da se nije moglo iz tog priopćenja uopće dobiti dojam da će on se sastati s nekim političarima ovdje. Vjerojatno je to sve bilo u zadnji trenutak dogovoreno na njegovo traženje, a ne na traženje premijera Australije. A normalno u među državama vladaju određeni protokoli, tako da čovjek pokaže neku pristojnost bez obzira da li mu je drago ili nije drago što netko želi doći. Normalna procedura je da premijeri kad idu negdje u posjet, da su onda godinu dana ranije pozvani od vlade te države u koju dolaze posjetiti. U ovom slučaju to nije bila činjenica. Dakle, nitko do dan danas ne zna koji je pravi razlog njegovog dolaska. Vjerujem, osobno vjerujem, bez obzira koliko on bio arogantan, da sada razmišlja je li mu je to bio dobar potez. Jer pokazalo se i kroz reakciju hrvatske zajednice, da li se neko slagao s time ili ne slagao, ali pokazalo se da Hrvati u iseljeništvu i posebno ovdje u Australiji se protive potpuno njegovoj politici unutar Hrvatske. I opet ponavljam, ta politika se temelji na ideološkoj promjeni Hrvatske, na kritiziranju često puta Domovinskog rata. I ja bih mogao ovdje nabrajati bezbroj slučajeva koji govore o tome u prilog. I on sigurno nije očekivao da će imati ovakav doček i ovakve reakcije. Hrvatska zajednica do duše, iz mojeg promatranja, je bila malo sama zbunjena
na koji način reagirati, kako ga dočekati. Točno je da mi smo se borili za svoju Hrvatsku državu i da smo prosvjedovali prije protiv Jugoslavije i bilo kakve posjete iz te Jugoslavije, jer su ugnjetavali hrvatski narod. I bilo bi naravno svima najbolje, bili bi svi najsretniji da nam je došao posjet premijer Hrvatske koji na svaki način pokazuje svoju privrženost Hrvatskoj, ali Hrvatskoj, kako to Josipović u Hrvatskoj predsjednik zna govoriti, i lijevoj i desnoj, dakle da premijer ne pripada samo lijevoj opciji hrvatskih građana i hrvatskih naroda, nego da ima razumijevanja i osjećaj potrebu da predstavlja sve, a da ne stalno napada da su ljudi koji podržavaju ime Hrvatska, koji govore hrvatski narod, što je svuda u svijetu logično, koji žele da se izvise hrvatski barjaci za dan državnosti, da ih se naziva primitivcima. Prema tome, onda su primitivci ljudi koji žive u useljeništvu, koji to stalno rade, koji to stalno čine. I u tom kontekstu prosvjedi su opravdana stvar. Svi bi, ja vjerujem, u zajednici bili najsretniji da nije trebalo doći do tih prosvjeda. Ima puno načina na koji se to moglo organizirati i drugačije, jednim velikim oglasom u dnevnim novinama ovdje u Sydneyu, Sydney Morning Herald, i oglasom u Melbourneu, da cijela Australija zna, da se kaže, evo, hrvatska zajednica u ovoj zemlji voli svoju hrvatsku državu, podržava demokratske izbore, ali ne slažemo se sa sadašnjom politikom, protuhrvatskom politikom, ekonomski razočarajućim i razarajućom politikom premijera Milanovića, i onda navest bezbroj primjera. Mislim da bi odjek bio daleko veći, daleko bolji, ali bez obzira na to, u ovoj zemlji pravo na demonstracije je zagarantirano. Ono što koliko sam ja primijetio, ispričavam se, što nekim ljudima smeta, je dvostruka uloga nekih ljudi u zajednici. Što neki ljudi s jedne strane da su za demonstracije, onda s druge strane da nisu za demonstracije, pa onda sudjeluju u organizaciji posjeta premijera Milanovića, a kad on ode natrag u Hrvatsku, onda će opet se busati u prsa da su oni najveći Hrvati. Dakle, to je nešto što treba raščistiti. Za mene je to malo nezrelo, nerazumno i nije korisno. Mislim da razlog za to je i taj što u cijeloj Australiji ne postoji, ni u Sydneyu, ni u Melbourneu, ni u Adelaidu, međudruštveni odbor ili jedno vijeće Hrvata u Australiji koje bi predstavljalo sve, ne samo klubove, nego i folklor i radio postaje i sve druge škole, i da svako ima riječ kod donošenja odluke što će se učiniti, hoće li se Milanovića primiti na ovaj način ili na onaj način, jer tu se radi o svima. Jer kad se na televiziji nešto objavi, onda se kaže Croatians, a to ne govori se samo onda o ovoj skupini ili onoj skupini. Za pozdraviti je, snažno za pozdraviti činjenicu da je u Hrvatsku ipak otišla vrlo snažna poruka da premijer Milanović nije dobro došao među Hrvate u Australiji, da nije dobro došao iz opravdanih razloga, što ne radi svoj posao kako treba, što je jednostran, što je bahat, što dijeli Hrvatsku na lijevu i desnu, na partizane i ustaše,
I ono što je zapravo najtragičnije, da jedna mlada osoba koja je rođena poslije Drugog svjetskog rata, kad mu je bilo postavljeno pitanje još davno prije o tome kako on u hrvatskoj povijesti ocjenjuje ulogu bivšeg diktatora i ubojice Hrvata Josipa Broza Tita i prvog predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana i Milanovića, koliko se ja sjećam, odgovorio da što se njega tiče, Tito je daleko zaslužniji, i pazite sad ovo, kao Hrvat. Zamislite, netko ko se nije nikada izjašnjavao kao Hrvat ili Hrvatom, da je zaslužniji u povijesti hrvatskog naroda nego osoba koja je bila na čelu stvaranja Hrvatske države. To vam govori očigledno da Milanović i njegovi nisu prihvatili Hrvatsku državu, da bi bili sretniji da je ostala neka vrsta, neki oblik Jugoslavije, ali su pokazali također, i on je pokazao veliku lukavost i sposobnost. Pa sad, kad je Hrvatska država došla, kad je ona činjenica, kad je ona u NATO savezu, u Evropskoj uniji, kad je više Srbija ne može napasti jer ima garanciju NATO saveza, sada idemo mi prokomunisti, ljevičari, idemo se boriti da mi vladamo u toj Hrvatskoj, makar mi nju nismo htjeli. Makar smo se na neki način njoj protivili, ali sad kad je ona činjenica, zašto mi ne bi bili u centru vlasti, zašto mi ne bi odlučivali, zašto mi ne bi imali koristi od te države. Evo, to je dakle, posjet Milanovića Australiji ostaće dugo godina zabilježen, možda i kao početak kraja vladavine Zorana Milanovića u Hrvatskoj. Jer ipak su otišli vijesti u Hrvatskoj, koliko god su se službeni državni mediji trudili i njegovi minderi i savjetnici da uljepšaju tu sliku o posjeti, više nije moguće prevariti hrvatski narod. Slika je otišla da je njegov posjet za njega totalni neuspjeh, da je njegova posjeta bila gotovo bezrazložna, jer sastajati se sa gradonačelnikom nekog predgrađa Zagreba, to vam je praktično to, da dođe predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Obama u Hrvatsku i ima prvi susret sa načelnikom, recimo, općine u Dubravi, što je da potpuno smiješno. Bez nekog daljnjeg objašnjavanja, posjet Zorana Milanovića u Australiji bio je totalan neuspjeh za njega, a ipak na kraju uspjeh za hrvatsku zajednicu. Pričekajmo još do kraja da vidimo što će se sve odvijati. Ja nisam, osobno nisam, za bilo kakav čin prosvjeda gdje bi bilo nasilje, gdje bi se mi opet kao narod osramotili. Bio bi najsretniji da nije moralo doći ni do toga, ali ako je došlo, onda ja to vidim isključivo u kontekstu slanja slike da premijer Zoran Milanović nije dobro došao među Hrvate u Australiji, da je trebao puno ranije poslati prave poruke Hrvatima u Australiji, razgovarati, dogovarati se i promijeniti sebe, promijeniti svoju politiku i u Hrvatskoj i prema iseljeništvu, onda bi bio prihvaćen kao i svaki drugi premijer koji će u buduće doći iz Hrvatske. Hrvatska se zajednička dočekati rašireni ruku da kao svojeg premijera. Evo, toliko. Da, pa na kraju krajeva, kao što ste rekli, evo, postojalo je mnoštvo drugačijih načina, kao recimo, jučer je bio i, dakle, konferencija za medije,
pa se na tu konferenciju zapravo mogao odazvati veliki broj ljudi koji su bili zainteresirani postaviti Milanoviću izravno pitanje, a što bi zasigurno eto bilo zabilježeno, jer tamo su bile i mnoge televizijske kompanije kao što su SBS, Naša televizija i tako dalje, što bi, kako ste i sami rekli, bilo odaslano ne samo u Australiju nego i u Hrvatsku, što bi imalo daleko veći odjek nego recimo jedan prosvjed koji nije bilo toliko eto, jako efektivan. I ovaj, djelotvoran. Evo, vrlo kratko na to pitanje. Mislim, kao bivši član ove zajednice koji je dobro upoznat sa stanjem u zajednici, da imamo jedan određen broj ljudi koji se znaju busati u prsa da su veliki Hrvati, ali kad dođe do ovakve situacije, kad treba pokazati svoj stav, svoje stajalište i kad treba suočiti da li je to premijer, predsjednik države, bilo tko, sa stajalištem i u lice mu reći, slušaj, ja se ne slažem s time, ne slažem se iz tog razloga, molim te ili molim vas objasnite mi zašto vodite tu politiku, onda ljudi se povuku, nema ih nigdje. Dakle, jedno je govoriti negdje po klubovima, na ulici, u pubovima ili u kućama, a drugo je doći i svjedočiti svoje stajalište, pokazati u licu, tamo gdje je to moguće. Da, pa evo ga na moje pitanje gospodinu Milanoviću, zašto se... Oprostite, evo. Zbog čega nije došao u naše hrvatske klubove? Zašto se nije susreo sa našom hrvatskom zajednicom? Odgovorio mi je kratko, kaže, razlog mog dolaska nije bio taj, a na kraju krajeva, kaže, moje vrijeme je prekratko da bih mogao to učiniti, što apsolutno nema nikakve osnove. Apsurd prvoga reda i demantiranje službenog priopćenja Vlade Republike Hrvatske da ima 14 susreta sa dijasporom i naglasak je bio da ide u posjet hrvatskoj dijaspori. To što ga nisu primili hrvatski klubovi je sasvim razumljivo. Ne znamo još niti cijelu pozadinu kako je došlo do te odluke, ali čuo sam ovih dana komentare nekih ljudi da se taktički možda moglo postupiti i na drugačiji način, a to je da se trebalo ponuditi Milanoviću, evo, dođite u hrvatske klubove u Melbourneu i Sidneju, mi vas pozivamo, a on 101% bi rekao ne, neću doći, jer nema nikakve šanse da bi on došao u hrvatske klubove i identificirao se sa svime onime što u hrvatskim klubovima postoje i što sukladno slobodi koje ljudi u ovoj zemlji imaju, tamo stoji. Ovdje se sad, to moram osobno reći, zapravo razotkrilo još nešto. A to je da neki diplomati dobiju dozvolu da mogu ići u određene klubove ako idu tamo s nekim razlogom koji je koristan za vlast, premijera i predsjednika, koji se apsolutno protive tim klubovima i svemu što je, i koji nikad ne bi sami došli u te klubove. A bilo je diplomata kojima je zabranjeno ići i koji da su otišli, i to još u vrijeme HDZ-a, ne samo danas SDP-a, nego u vrijeme HDZ-a, da su otišli i da su slikani, bili bi istog trenutka povučeni sa svojih mjesta diplomatski. Dakle, i tu se vodi stalno nekakva dvostruka igra, dakle, nekakva taktika. Ti otiđi tamo, ja neću protiv tebe poduzeti nikakav korak, jer je to u ovom trenutku u mojem interesu. Ali to nije
politika koju mi podržavamo. Mi smo protiv toga. Dakle, s jedne strane smo za, s druge strane protiv i ljudi su zbunjeni. Da, evo to se isto dogodilo gospođi Ruži Tomašić. No evo gospodine Babić, mi smo evo za, doista evo proveli ugodne, ugodne trenutke u razgovoru. Na samom kraju, 8 mjeseci nakon završetka vašeg mandata kao generalnog konzula Republike Hrvatske, što biste vi rekli o našoj hrvatskoj zajednici, kako biste ju okarakterizirali, kakva je budućnost, evo, vaše viđenje dakle, naše hrvatske zajednice? Hvala vam lijepa na tom pitanju, ali prije toga samo još jedan kratak osvrt. Dolazi nam u mjesecu prosincu predsjednički izbori. Službeni mediji u Hrvatskoj stvaraju dojam da je to završena stvar, da će Ivo Josipović sigurno ponovno pobijediti, da Hrvatska domoljubna opcija nema šanse pobijediti na tim izborima. Ja se osobno s time ne slažem. Ja mislim da ankete su namještene, da Josipović nije tako popularan kako se stvara dojam u medijima i da će Hrvatska domoljubna opcija, a posebno Savez i Hrvatska Zora imati svojeg kandidata. Ovo nije službeno stajalište ni Hrvatskog, ni Saveza za Hrvatsku, ni Hrvatske Zore, nego moja osobna želja. Ja bih volio da na predsjedničkim izborima kandidat Saveza za Hrvatsku i Hrvatske Zore bude profesor dr. Milan Kujundžić, koji ima apsolutno sve predispozicije, ima sve uvjete da pobijedi Ivu Josipovića na tim izborima. On je i kao intelektualac, profesor, doktor medicine, daleko uspješniji kao intelektualac. On je daleko uspješniji kao čovjek koji je vodio drugu najveću bolnicu u Hrvatskoj. Ima menadžerske iskustva, dakle ekonomska iskustva, ali ono što je apsolutno najvažnije, profesor dr. Kujundžić, predsjednik Hrvatske Zore, je domoljub, čovjek koji voli Hrvatsku i koji će se u svakom trenutku odupirati svima koji rade nešto protiv Hrvatske i koji će se sa Hrvatskom identificirati, poistovjetiti na svakom koraku, što nije slučaj sa sadašnjim predsjednikom. A sada na ovo vaše pitanje o stanju u hrvatskoj zajednici. Ja ga vidim dvostruko. Hrvatska zajednica, ponovit ću, je imala zlatno doba, zlatno razdoblje, negdje od 1970. do 1990. pa i 95. do završetka oslobađanja hrvatskih teritorija u Hrvatskoj. Odigrala je ogromnu ulogu u pomaganju Hrvatskoj, razvila je brojne aktivnosti od političkih do kulturnih, do medijskih. Bila je ambasador Hrvatske u ovoj zemlji, ali vrijeme, život polako čini svoje. Hrvatskoj zajednici u Australiji se događa ono što se dogodilo Hrvatima u Sjedinjenim Američkim Državama, da druga, a posebno treća i četvrta generacija se jednostavno integrira, asimilira u društvo u kojem se nalazi i postaju ne samo građani, nego počnu i razmišljati na način kao svaki drugi građan, dakle kao svaki Australac u toj zemlji. I sad je Hrvatska zajednica u jednoj velikoj tranziciji. Na koji način, na koji način zapravo pomoći drugoj i trećoj organizaciji da zadrži kontakt sa Hrvatskom, da čuva tradiciju, da čuva običaje Hrvatske i da postanu ambasadori u svojim sredinama, jer na primjer jedan član parlamenta kao što sad imamo senatora gospodina Zeda Šešelju je najbolji ambasador Hrvatske apsolutno u parlamentu. Nema boljega. Ne može niti sa dužnim poštovanjem vrlo dobar diplomat
i domoljub veleposlanik Damir Kušen biti bolji ambasador od Zeda Šešelja među parlamentarcima. Jer ako Zed Šešelj kaže nešto pozitivno o Hrvatskoj, oni to prihvaćaju. Dakle, moramo sada davati naglasak na drugu i treću generaciju. Ali tamo gdje ja vidim veliku nadu, gdje ja vidim veliku mogućnost, je promjena vlasti u Hrvatskoj, dolazak domoljuba na vlast, ali iskreni domoljuba, ne udbaša, ne bivši komunista, koji će iz Hrvatske poticati što bliže, što uže odnose sa hrvatskim iseljeništvom, koji će uvažavati hrvatsko iseljeništvo, njegove uspjehe i koji će stvoriti klimu u Hrvatskoj da su oni dobro došli i na taj način će se jačati, razvijati odnos, osnažiti osjećaj i ljubav prema Hrvatskoj, ali i prema tradiciji, kao što to imaju i Židovi, i Grci, i Talijani, i Kinezi, i brojni drugi. Nema razloga da i mi to ne ostvarimo, ali moram reći, ne želim opravdati ili opravdavati hrvatsku zajednicu, ali ključ će biti u Hrvatskoj. Ako Republika Hrvatska bude imala pravu politiku, pozitivnu politiku prema iseljeništvu, onda će se i ovdje stanje promijeniti. Gospodine Babić, koliko dugo ostajete u Australiji? Ostajem još dva tjedna, ostao bih ovoga puta, zaista uživam kad nisam više generalni konzul, puno mi je lakše, nemam pritiska, nemam opterećenja, mogu sa ljudima o svemu otvoreno razgovarati, ostao bi možda i nekoliko mjeseci, ali ja sam izabran u odbor koji priprema platformu i politiku Saveza za Hrvatsku za europske parlamentarne izbore, a moj dio posla je napisati program zajedništvo domovinske iseljene Hrvatske. I zato se žurim natrag da odradim taj posao na najbolji mogući način i za interes Hrvatske i interes iseljeništva, a izbori su u petom mjesecu, dakle nema puno vremena. Volio bi ostati duže, ali kad završimo sa izborima u Hrvatskoj, kad pobjedi domoljubna opcija, ja onda mogu polako ići u mirovinu i doći ovdje u Australiju i malo uživati. Odlično. Evo na samom kraju, evo ja ću vas lijepo pozdraviti, a ja vjerujem da i vi također imate nekoliko pozdrava, eto, za dobre i drage ljude, dobre prijatelje. Da budem vrlo iskren, u Australiji imam toliko dobrih, dragih ljudi, dragih prijatelja, poznanika, suradnika, kad bi počeo nabrajati, to bi trajalo duže od ovog intervjua. Dakle, svima upućujem, vašim slušateljima, vašim vjernim slušateljima, neka nastave slušati ovaj program, neka vam daju potporu, jer vi ćete, vjerujem, igrati još veću ulogu u budućnosti, a mediji su jedan od najvažnijih čimbenika i vozila u komuniciranju između naroda, vlasti, institucija. Dakle, sve srdačno pozdravljam, svima želim svako dobro, puno zdravlja i šaljem jednu važnu poruku. Pomognite na bilo koji način možete ove naše težnje, govorim o Savezu i o Zori, ove naše ciljeve, jer uistinu želimo promijeniti situaciju u Hrvatskoj na bolje, želimo spasiti Hrvatsku i vjerujemo da ćemo uz pomoć, sve veću pomoć hrvatskog naroda u domovini, iseljeništvu to i učiniti i da onda svi možemo biti zadovoljni i osjećati se ispunjeni. Svima sve najbolje, svako dobro i jedna mala isprika mojoj supruzi Janji. Obećao sam joj da ću biti jedno otprilike dva sata, ali ovdje mi je tako dobro da bi ja čak tražio i posao ovdje kad bi mogao. Dakle, hvala lijepa vama posebno i vašem suprugu i svim ostalima na vašem radu i na vašoj velikoj gostoljubivosti.
Neobično sam sretan i zadovoljan da sam imao priliku obratiti se vašim slušateljima. Hvala vama najljepša. Ako bude prilike, dođite nam opet za vrijeme vašeg posjeta u Australiji. Ako ne, a onda se vidimo u Hrvatskoj, vjerujem, tamo negdje u 6. ili 7. mjesecu. Do tada nastavite svoj ovaj hvalevrijedan rad. Puno vam uspjeha želimo, puno uspjeha vašem kompletnom projektu. Neka vas čuva dobri Bog i svaka vam sreća. Hvala i vama i vidimo se u našoj lijepoj domovini Hrvatskoj. Do slušanja, živjeli, doviđenja. Tu u svakom snu, što sanjaš s njom, tvoj je dom, zemljo moja, ja želim da ti sve što imam u srcu svom. Ja sam dijete, a ti si mati, koja ču tvom, u srcu mom, tu gdje nisi sam, i kad si sam, tvoj je dom, zemljo moja, ti si korana, koja boli peče u snu, svake noći i svakog dana, ja te zovem. Zemljom